Dobro večer svima. Eto, unatoč činjenici što glazba igra veliku ulogu u novoj zbirci priče Ante Tomića, ja sam zamolila da ju utišaju, da vam kažem dobro večer i dobrodošli. Ante Tomić je s nama, predstavlja svoju novu knjigu. Knjiga Pogledaj što je mačka donijela. Mislim da će govoriti puno više sama za sebe nego što mi možemo večeras reći, ali eto, zadovoljstvo mi je što sam ovdje, da mogu predstaviti Ante Tomića, autora, i Marinu Vujčić, urednicu, a Ante će vam se obratiti prvi čitajući naslovnu priču. Dobro večer. Odlučio sam početi sa čitanjem, božićno je vrijeme, ovo je božićna priča. Ja sam svojedobno baš onako bio preplaćen od svih ljudi u redakciji da pišem božićne priče. Dakle, i jako mi se sviđalo ono, taj nekve, sviđa mi se žanr. Božićna priča, uvijek neka priča dobroti, počne onako cinično, a dalje što malo cmiza. Dakle, to je naslovna priča, zove se Pogledaj što je mačka donijela. Nečija je zelena vjetrovka visila u predsoblju i u stanu je bilo neuobičajno tiho kad je Irena oko jedan došla iz škole. Uznemirila se jer odmah znala tko je došao, premda teško je kazati da je baš znala. Prije će biti da je toliko puta iščekivala njegov dolazak, zamišljala da će ga naći kad se vrati kući, da joj se sada činilo kako je već proživjela te časove, korak po korakni polumračni hodnik prema svjetlom pravokutniku od mutnog stakla na kuhinskim vratima. Kao da je to sanjala bezbroj puta, iz noći u noć, uvijek isti san. Tako se nekako osjetila, kao u nekom poznatom snu, toga zimskog popodneva kad je ušla u kuhinju, a on je sjedio tamo, nalačen za stolom, mami preko puta. Podignuo je glavu i plašio je pogledao sivim očima, a ona se počela tresti. Pogledaj, molim te, što je mačka donijela, rekla je mama nervozno, se pokušavajući našaliti. Irena se naslonila na frižider. Ona je u rujnu napunila 15 i već neko vrijeme umije vješto odbrusiti odraslima, podići glas i lupati vratima kad je iživciraju mama ili razrednica i sviđa joj se vlastita snaga u takvim prilikama. Baš kao što je sada pjesna od nemoći i straha. Sve ovo prošlo u snu koji se ponavljao iz noći u noć, bila je spremna, uvježbala je ton sarkastičnog prijekora i brižljivo izabrala uvrede za ovu priliku. Znala je od riječi do riječi što će tata kazati i što će mu ona otrovno odgovoriti, kako će ga ostaviti bez teksta, poniziti, pljunuti kao što je on prije 6 godina pljunuo mamu, brata i nju. I sve je to u ovom trenutku iščeznulo. Sve je glupača zaboravila. Govno se napokon pojavilo, a ona se naslonila na frižider, pa rida u dlanove i srami se. Tada ustaje i hoće je zagrliti, a ona se tek tada otrgne i udara ga šakala. Ostavi me džube, vrišti Irena, lica iskrivljenog od plaća. On ustukne i stoji na kuhinskim pločicama, ne znajući što bi s rukama, a mama priđe i zagrli Irenu. Darko cijeti, kaže. Muškarac, vjerojatno i ne razmišljajući kako je to neprilično, neodlučno korakne prema njih dvije, a mama malo uzmakne. Sjedni, rekla sam, ponovi Jelena odlučno. On sjedne. Kako si ga mogla pustiti u kuću, kaže Irena. Mama je gura da i ona sjedne, no djevojka se otme. Kravo, reče ona materi. Irena pripazi na jezik. Kravo glupo. U nekoj bez drugoj prilici za ovo bez greške fasovala šamar, no Jelena se danas ne želi svađati. Uvlači se natrag između zida i stola i spusti na stol, čudeći se vlastitoj sabranosti. I ona je, kao i Irena, bezbroj puta sanjala ovaj trenutak i cviljela u mraku gurajući šak u usta da se djeca ne probude. A danas je opet bila neobično mirna kad je Darko došao. Zadrhtala je na trenutak kada ga je vidjela na vratima, ali se nije slomila. Pustila ga je unutra,
skuhala mu kavu i što su dublje razgovarali, bivala sve ravnodušnija. Gledala ga s nekakvom tupom, znatiželjom, bez gnjeva i gorčine, kao da je tuđi život posrijedi. Kao da se samo slabo sjeća da je netko u uredu pričao kako je nekoj ženi muž otišao tražiti posao u Nizozemsku i 6 godina se nije javio njoj i djeci. Tako joj je sada daleko i strano izgleda njezina sudbina. Ni osjeća ni gnjev, ni žaljenje. Samo joj je u jednom trenutku, kod nas zašto, padne na pamet Darkov veliki okrugli madež na rebrima ispod lijeve ruke i neka joj mutlo tuga ispuni srce. Onda, zašto si došao? Pita Irena kočoperno, prekriživši ruke na prsima, sada vladajući sobom, veličanstvena u svom pubertetskom cinizmu. Darko šuti. Pa nije puno ostario, primjećuje Irena. Ne bi se reklo da se ubijao teškim radom. Istina, znao se uvjerljivo zaklinjati na rad. Koga ne zna, rasplakao bi se od ganuća da čuje kako kad Darko svečano izjavi da je spreman i kanale kopati da prehrani svoju obitelj. Irena je, s druge strane, tu stvar previše puta čula i davno ju je prestala impresionirati. Sumnjala je što više da dođe do kopanja kanala, bili njezin muž uopće znao s koje strane valja primiti lopatu. Vin i nepouzdan, Darko se nije mogao skrasiti ni u jednom poslu, a uvijek kad bi propao, netko mu je drugi bio kriv. Nizozemska je bila posljednja u nizu njegovih fenomenalnih poslovnih zamisli. Nekakav čovjek, Darko ga je prvi put vidio za šankom u kafiću, mu je ispričao kako negdje u holandskom selu mlati pare na ekološkoj hrani, pa je njezin muž već za nekoliko dana postao vodeći svjetski stručnjak za uzgoj soje, posudio novac za putovanje, poljubio nju i djecu, Irena je imala 9, a Luka 4, i nestao da se ne javi punih 6 godina. Poznajući ga, Irena je naslučivala kako je to bilo, kako je sve pošlo u krivo. Nije se javio nakon 2 tjedna, pa se slabić kakav je uvijek bio, zasramio, a onda mu je svaki dan bilo sve teže. Nije koluška se hrana, zacijelo nije otkrila onako unosna kako se iz početka činili. U ispranom modrom puloveru i trapericama, Darko svakako nije djelovao kao netko čije proizvode možete naći u svakom bolje opremljenom dućanu u Europskoj uniji. Onda, gukni golube, što te dovelo u naše krajeve, nastavljala Irena. Ima rak, rekla je Jelena kratko, da prekine to kćerino kurčenje. Irena se lecnula. Stvarno, rak jetre, ostalo mu još 6 mjeseci. Imaš rak jetre, Darko je kimnuo. Ajde, baš mi je drago, rekla je. Došao sam se samo oprosti s vama, rekao je Darko potišteno gledajući sa ženu, sad kćeru. Irena nije zdržala, pa otrčala iz kuhinje. Čuo se kako su se dolje u hodniku zalupila vrata kupovnice. I to je definitivna dijagnoza, upitala je Jelena šapot. Darko je kimnuo. Pa kad su ga otkrili? Prije 3 tjedna, već duže, muškarac je teško udahnuo i skrivivši lice od bola. Već duže vrijeme bolilo me ovdje, uhvatio se desnom rukom pod rebra i nekav osjećaj nadutosti. Pa sam otišao kod prijatelja liječnika, on je postao specijalisti. Specijalisti dao na pretrage, ne moram ti ni govoriti koliko to košta. Sve što sam ušparao, otišlo doktorima. A ni zašto, nema pomoć, kasno sam došao. Ovo Darko, ja upuno vjerujem. Metastaze su se proširili na pluće, limfne žlijezde. Zamolio sam liječnike da mi sve kažu kako je, da mi ništa ne važno. Pa jasno. Sve mi recite, neka bude što mora biti, kazao sam im. Oni su mi otvoreno rekli da mi nikako liječenje, terapija, zračenje, hemoterapija, zračenje, operacija više ne može pomoći. Ništa u mome stanju više ne dolazi u obzir. Samo bi vas nepotrebno izmučili, kažu. Pa se mi kaže prstom pritisnuo je kraj očiju da zaustavi suze, a žena ga je poželjela pomaziti po licu. Došao sam samo da prije smrti još jednom vidim tebe i djecu, glasno je zatrhtao. I da vam kažem, da mi je žao, bio sam loš prema vama. Loš. Glas mu se gubi u ridajima. Zaplakala i Jelena. Pa se Irena pojavila na vratima, sva crvena i zasljenjena od suza. Ako misliš da ću ti ja doći na sprovod, varaš se. Koliko se varaš, Dragović? Rekla je samo s vrata i otišao u svoju sobu. Izašla je samo kasnije tog popodneva da ruča i brzo pojela,
ne progovoriši ni riječ, dok je otac s druge strane pomagao ruke oko domaće zadaće iz vjeronauka. Dječaku su odlučili ništa ne govoriti o očevu raku. On je nekako najmirnije doživio njegov povratak. Već poslije dva sata zajedno su crtali u radnoj bilježnici iz bilježnici 7 smrtnih grijeha, onako kako ih dječak zamišlja. Jelena je perući suđe preko ramena dobacila da je dosta da Luka nacrta svog tatu. Lijenost, oholost, neumjerenost. Tata je bio uvjerljiv model za svih 7 ljudskih slabosti. Grešnik u modrom puloveru nije se javio za ispravak krivog navoda. Uvukao je glavu u ramena i nije se puno ponosao. Nekad je sinoće bio puno govorljiviji, primijetila Jelena. Časa kasnije uhvatila se u opstvenoj misli kako nema ni jedan pristajan crni komad odjeći u ormaru. Luka otišao u dječju sobu, a njih dvoje su ponovo ostali sami u kuhinji. Ona im je kuhala čaj. O čemu razmišljaš? Pitala Jelena. Darko je zavrtio glavu da ne razmišlja ni o čemu. Reci, uzrajavala je ona, spuštajući ruku preko njegovih ruku. Daj da ti pomognem. On je ponovo zavrtio glavom, Jelena mu nije mogla pomoći. Gledao ju je tjesko, dok je ona uzaludno pokušavala proniknuti što je u njegovoj glavi. Nije to mogao podijeliti s njom. Jer što je Darko vidio u glavi? Iskreno, ta stvar je puno bolje zvučila kad ju je smislio. Iz početka se, kao njegovi bezbrojni poslovni pothvati, činilo kao izvanredna ideja. Izmisliti rak i umiranje, pa se doći zauvijek obraćati s obitelji koju je davno napustio, a oni da mu se očekivano smiluju i prime ga natrag. Ok, do sad je sve išlo savršeno po planu, no opravdano je strahovao što da je, kako se izići iz toga sranja. Mislim, ako odbacimo relativno neprivlačnu ideju samobojstva, koju ponekad neizlječivi bolesnici naprave, kako bi drugčije sagledala? Ko uopće liječi imaginarni karcinom jetre s metastazama nad plućima i limfnim žlijezdama? Neki vidari možda, travari, kristalna kugla, astrologije. Liječenje tarotom navodno se pokazalo izvrsnim. Prošao je tjedan dana. Božić se primakao, Jelena, Darko i Luka, skupa s Vokiti Libor, Irena još nije izlazila iz sobe, oču bi tek povremeno u prolazu bacila da još nije krepao, a on bi se ponizno složio s njom. Drugo dvoje je već ljepše komunicirao, mali mu se sasvim predao, a i žena je svaki dan bila sve srtačnija prema njemu. Na večer bi namislila posljednju na trosiru, pa bi još malo nakon toga ostao i razgovarati. Osvjetljeni samo žutim svjetlog lampe s platenim cijenima. Uspjevao ju je nasmijati kao nekada. Nekoliko puta bio blizu da je upita imao pice, no nekako mu se činilo da oboljeli od karcinoma ne bi trebali imati bog zna kakav seksualni apetit. Da znaš, rekla je Jelena jedno jutro sumnjičavoga gledajući, malo ti se kao vratila boja u obraze. On se smrznuo od užasa i niti minut kasnije odglumio jedan napad užasniji nego ikad. Pao je na koljena od bolova, držeći se rukom za jetru. Darko, Darko, vikala Jelena preplašeno, Darko, da te vodim u hitu. Darko je zavrtio glavu bez neće na hitu. Ajmo, molim te, barem da ti daju morfij. Darko je zatresao da neće ni morfij. E, još nam samo treba da se počne i drogirati. To viknula iz druge sobe Irena bezosjećajno. Darko je tada malo kao došao k sebi i lagano se uspravio. Čuj, Jelena, jebi ga, pa ne može ona tako govoriti svom ocu, rekao je prijekodno. Čuj, Darko, jebi ga, može, rekla je Jelena. Na badnji dan bakalar je Irena napravila na bijelo, a Darko je spremio brujet. Irena takako nije ni pogledala njegovo jelo. Popodne on odrijemao, a oni su otišli kod Jeleninih. Baka i djed, razumljivo, nisu željeli vidjeti zeta, premda su se vrlo radovali njegovom sprovodu. Pojeli su poručili da to nipošto ne bi željeli propustiti. Irena i djeca kasnije su otišli na ponoćku, već je skoro bio jedan kad su se vratili. Luka se jedva dovukao kako je bio pospan. Htio je da ga otac ušuška, pa je Darko sjedio na njegovoj postelji, sve dok dječak nije zaspao. Irena je na drugoj strani sobe čitala neku knjigu. Darko je u jednom času uhvatio kao ga gleda i posramio se od nesreće u njezinim očima. Ofarbat će se u plavo kad umreš, šapnula je. Žao mi je da to neću vidjeti. Djevojka je tiho zajecala, njemu se srce kidalo.
izašao je i vratio suknjem u sobu. On i žena sjedili su u foteljama, jedno nasuprot drugome. Irena izgledala prelijepo u vojnom kostimu, boje bijele kave. Suknja je se digla iznad koljena, otkrivajući još uvijek senzacionalne noge. Bila osim toga malo i nacrcana, rumena i vesela, jer je nakon mise još otišla na nekako čašćenje gdje je popila dvije čaše vina. Alkohol je ispravo očaj iz nje opustio, izgledio je grč oko usana i Darko je snažno poželio. Oprosti, umorna sam, odmahnula je rukom, ne mogu ti već raspraviti krevet. Nema veze, sam će. Ustao je i krenuo se skidati za spavanje, hlače i čarape, košlju, majicu. Odjenio je hlače od pidžame i stajao načas golog do pasa, prije nego će navući gornji dio, kad je ona rekla: Ljubav, ti uopće ne izgledaš kao da imaš rak. Tako se makinalno uhvatio za jetru, ona je zastala. U trenutku se rastrijeznila kaj se hvatila. Nasmiješila se, a i on se uočivši promjenu njezinom licu, ukočio, nesigurno gledajući, još uvijek s dlanom na jetri. Znaš šta, rekla Irena, kad si ti otišao i godinama se nisi javljao, sve sam mislila kako će jednom zvati od nekog iz Nizozemske, negdje iz neke mrtvačnice, da dođem identificirati tvoj leš. Ne znam otkud mi je došlo da ćeš ti biti mrtav. Ni zašto sam mislila da će ti tijelo biti nakaženo, ali eto, to me je mučila. Ja ostavljam djecu kod svojih i odlazim u Nizozemsku. Neki mi je mrtvozornik tamo otkriva tvoje tijelo ispod bijele plahte, a ja kažem, je, to je ovo. Prepoznajem te po velikom mandežu na lijevoj strani ispod rebara. Taj mandež sam dobro pamtila, taj što si ga malo prije pokrio. Jedra ti je Darko sunce na drugoj strani. On ispustio ruke i besmućno je gledao, one zabacivši glavu na naslon, zvoreći u zamračeni plafon, više kao za sebe nastavila. Pretpostavljam da sam podsvjesno željela da umreš. Pa kad si se vratio i kazao da imaš rak, meni je nekako lako. Sviđalo mi se da budem udovica. Nisam valjda ni u jednom trenutku povjerovala u tvoju priču, koliko sam zapravo željela vjerovati u njoj. Tvoja me smrt iskupila, oprala mi sramotu, vratila mi dostojanstvo. Ustala je, prišla mu i oglaška poljubila. Sretan ti, Božić, Darko, rekla je, opet si me razočarao. Zatim je izašla iz sobe. Sutra nam ujutro, ona je okrenuta leđima, kuhala kavu, a on je sjedio za stolom i pilio u vlastite dlanove. Otići ću danas, rekao je, ona ništa nije rekla. Razgovarao sam s jednim prijateljem koji će me primiti za nekoliko dana. Opet ništa. I je teško pomislio Darko. Utoj u kuhinju ušla Irena i obisila se oko vrata. Tato, oprosti, kazala je kroz suze. Oprosti, bila sam zločesto prema tebi, ja ne želim da ti umreš. Irena se zacerekala. Najprije kratko, isprekidano, kao rastrojeno, preplašivši muže i kćer, a onda se opušteno predala neobuznanom bučnom kikotu od kojeg je zveckala staklarija u kredenicu. Sva je njezina muka nekako oticala iz nje u tom krasnom smijehu. Majko Mila, rekla je, otirući suze, s kakvim ja budalama živim. Ajde, operite ruke da jednom u životu jedemo kao familija. Hvala. Hvala Ante. Ovo je naslovna, dakle, priča koja ne samo da dijeli naslov, već dijeli te dvije bitne sastavnice zbirke, a to je prvo ovaj kikot, ovaj smijeh koji možemo podijeliti sa Jelenom, sa likom koji u stvari prati Antu i njegovo stvaralaštvo kao jeka bilo što da napiše, to je jedna stvar, a druga je stvar što ta mačka stvarno svašta donese na prag. I sa tim se ponekad teško nositi,
ali u stvari je najlakše se nositi opet vraćajući se na taj smijeh, pa čak i kad onda primijetimo da je to, sada ću citirati, upravo to govno koje se opet vratilo. Kako ti vidiš svoju zbirku nakon mnogih, što je ono što si zadržao i kako bi je predstavio kao jedinstvenu zbirku u svom stvaralaštvu? Pa ja mislim da je ovo jedna dosta onako šizofrena knjiga. To je nešto što je nastavilo onako bez reda, bez nekakve jasne namjere, bez zamisli da bude knjiga. Ove priče nisu razgovarale međusobno, one se nikad nisu upoznale. One su se negdje dogodile u nekim poličima, nekim slučajnim zgodama. Zapravo su onako dogodilo se negdje slučajno sa strane onako. I kad smo govorili da bi napravili neku zbirku, najprije smo razmišljali kako ćemo proširiti jednu postojeću zbirku sa nekim novim pričama, onda sam shvatio da ima tih priča rasutih uokolo. I kad sam iskupio, ja sam pomislio, ono, majko mi, šta je ovo, onako, baš je bila čudna knjiga. Priče su nastale kroz puno vremena a ja sam u to vrijeme nisam ostao onako isti čovjek, svi se mi u životu mijenjamo. Negdje u životu su me u različitim razdobljima zanimale različite stvari, kao i sve nas. I te knjige, to je onako bilo baš onako jako heterogeno, onako bila je bilo onako, negdje kad sam to sve skupio i kad sam vidio taj rukopis, zapravo mi se svidjelo. Neke stvari bi ja možda sad drugačije napisao. I ovu sad, večeras priču koju sam čitao, ja bi je sad vjerojatno drugačije napisao. Ali nisam to želio ništa mijeti. Htio sam to naprosto bude nešto onako heterogeno i čudno kako svi bi znao. I eto što ti je mačka donijela kao urednica. Kakav je tvoj odnos prema tom, kako Ante to predstavlja, kao kaos, ja to nisam iščitala kao kaos, da pače, možda zato što taj okvir koji se nameće, pa onda sam naslov ponude neku interpretaciju, pa onda ih čitatelj lijepo složi unutar toga, jesi li ima ti isto prste u tome i kakav je tvoj odnos bio urednički prema izboru? Pa zapravo sve je nekako se malo čudno dogodilo. Naime, mi smo u Heni odlučili napraviti reizdanje zbirke Zaboravio sam gdje sam parkirao. I onda smo se dogovorili s Antom da ćemo u tu zbirku dodati još nekoliko novih priča, zapravo iz dvije priče iz zbirke Veliki shopping, zato što ni velikog shoppinga više nema u knjižarama. I onda je onda rekao, ali imam ja još nekih novih priča. I onda kad je on počeo slati te priče, pa još jedno, pa još jedno, pa još jedno, mi smo odjednom shvatili da imamo materijal za novu zbirku priča. I kako su te priče dolazile jedna po jedna, onako pojedinačno, i sve su bile nekako različite, i zbilja se činilo, jer u početku ovo što je Ante rekao, da one ne komuniciraju međusobno te priče, ali meni se taj klik da je to zbirka, jel, koja je ona cjelovita i koja čak ima i neki koncept, dogodio kad je Ante nazvao i rekao da bi volio da se knjiga zove Pogledaj što je mačka donijela. I kad sam čula taj naslov, jer on mi na prvu onako sjajno zvučao, međutim, kad sam se prisjetila sadržaja svih priča, onda sam shvatila da to zapravo objedinjuje sve ove priče, jer to znači što mačka donese na prag taj svoj plijen, zapravo neki leš, ono što mi ne želimo vidjeti, to je ono što se događa junacima, svim junacima ovih priča. Znači, ili su to neki neželjeni ljudi iz prošlosti, kao što smo
sad čuli u ovoj priči, ili su nam ono junacima ja, u život uđu neki ljudi s kojima oni najradije uopće ne bi imali posla, ili su to neke životne situacije koje izgledaju kao taj neki leš koji je mačka donijela. I evo, to čini ovu zbirku zapravo jednom čvrstom zbirkom koja ima koncept. Sad ću ispričati jednu pomalo neobičnu priču. Naime, malo prije sam je tu pričala. Moj otac je pasionirani čitatelj Ante Tomića. Znači, što god pročita, bilo da objavi knjigu, bilo da napiše, ono, kupuju se novine kada unutra piše Ante Tomić. I sad sam ja zamislila, kako me Marina pozvala da moderiram, da bi bilo baš zgodno da zamolim Antu da mog oca naslovi pa da mu ja poklonim knjigu, međutim zeznulo me što je bila najava na televiziji i spomenuli su moje ime, pa je otac cijeli dan po zadru hodao sasvim ponosan kako ću ja moderirati Antu Tomić. Pa se ja mislim, pa taj Ante Tomić je neka posebna pojava, mislim, i meni izgleda obiteljski, ali je posebna pojava i u publici hrvatskoj. Pa sad ponovno morat ću preskočiti jedan trenutak samog Antu, pa da pitam tebe, Marina, znam da si čitateljica Ante Tomića, što je za tebe, ko je za tebe Ante Tomić, kako je bilo uređivati Antu Tomića? Ovo isto što si ti doživjela sa svojim ocem, ja sam sa svojom mamom, znači ona se nije toliko razvesela kad sam ja donijela svoju knjigu s potpisom koliko sam razvesela Antina. Pa znaš što, to je za mene bilo kad sam ja počela raditi kao urednica, to je bilo ono na samim mojim počecima. Dakle, Antin rukopis, rukopis romana Veličanstveni poskokov je bio moj drugi urednički naslov. I to je zapravo nevjerojatan osjećaj kad ti dobiješ na čitanje rukopis pisca čiji si veliki fan. I zapravo je vrlo nezavidna situacija jer ti dobiješ rukopis i sad ono, jedino što želiš reći, meni je ovo fenomenalno, genijalno, ja ovdje ne bi promijenila ni zarez u ovoj knjizi, ali ti zapravo moraš tu biti urednica, moraš kao tražiti nešto, eventualno nekakva slaba mjesta, nedostatke, i to ti je posao, jel, ako to ne možeš, onda nisi dobra urednica. Vi ste trebali vidjeti mene kako sam se ja mučila, ono, tražeći, na silu tražeći, jel, u tom rukopisu neke stvari koje bi ja trebala kao sugerirati, predložiti i to. I silno sam se trudila oko toga i uspjela sam nekih sitnica, jel, u tom rukopisu, ali mislim doslovce sitnica, koje sam onako više na silu našla da bi se vidjelo da sam ja uopće tu nešto radila. I onda je bilo zanimljivo, Ante ja se nismo još poznavali i ja sam njemu napisala jedan opširan mail u kojem ja sad hvalim taj rukopis i govorim što me sve u njemu oduševilo, ali navodim i te nekakve sitnice, jel, koje ja urednički sam tu primijetila, pa bi možda bilo dobro da to nešto tu malo doradimo. I ja tada nisam znala da Ante Tomić prezire komunikaciju mailom. I ja sam poslala taj dugački mail od možda karticu i pol i onako čekam sad reakciju, ono, strepim kako će Ante na to reagirati i nema odgovora, dan, dva, tri, četiri. Ja sam već onako u potpunoj panici, ono, otjerala sam autora, nešto sam krivo rekla. I onda je, ne znam, peti dan Ante nazvao i rekao, e, ja sam u Zagrebu, ajde idemo na kavu pa ćemo pričati o knjizi. I to je bio taj jedan malo meni stresan početak, međutim, kasnije ili u radu na toj knjizi i na ovoj knjizi još nekim reizdanjima koje smo radili, to je meni stvarno ono, jedan od najjednostavnijih autora za uporabu. Mislim, toliko je ugodno s Antom surađivati i on je jedan od onih autora koji ništa ne kompliciraju, koji vrlo rado posluša, jel, i prihvaća neke savjete i sugestije.
ili brani, jel, ako želi da nešto ostane kako je napisano. Tako da je meni, jel, Ante Tomić u međuvremenu kroz tu suradnju, osim toga što mi je ono ostao veliki pisac i kolumnist kojeg obožavam čitati, postao, evo, jedan od najdražih suradnika. Međutim, tu mi je sad neki procjep se događa, zato što sve ovo što ja znam i što sam čitala stoji u nekakvoj suprotnosti sa onim što bi netko ko ne zna ništa, kada bi došao i išao googlati Ante Tomić,